O događajima s otoka i sadržajima koje nude navikli smo izvještavati ljeti u doba sezone kupanja. No otok Rab svoje adute posjetiteljima je ponudio i ovo zimsko blagdansko vrijeme. Iako ugodna, toplija mediteranska klima na otoku stvara gotovo privid proljeća, ipak kilometarske pješčane plaže uglavnom ostaju prazne. I grad Rab ugodno je uljuljkan u blagdansku dnevnu melankoliju. Čarolija najboljeg otočnog adventa, a tu titulu Rab ponosno nosi već nekoliko godina, počinje uvečer paljanjem lampica. Cilj zapravo samog adventa bio je obogatiti svakodnevni život koliko lokalnog stanovništva, isto tako i stvoriti jedan novi turistički proizvod koji bi privukao turiste na Rab za vrijeme kada to baš i nije svakodnevica za jednu ljetnu odmorišnu destinaciju. Nekada isključivo ljetnu destinaciju danas u doba blagdana posjećuju turisti iz šire regije. Dolazi svakako, dolazi dosta gostiju iz Hrvatske, također iz drugih susjednih zemalja, Austrije i Slovenije, pogotovo na doček nove godine. No advent i popratni sadržaj nisu ovdje samo zbog turista. Oni su bitna komponenta koja u doba blagdana oživi inače mladima premiran otočni život. Pa nam je to jako bitno jer ipak to su neka događanja, uvijek se ide u gradima, koncerta poznatih pjevača, poznatih ličnosti, klizalište, svakakve zabave. Pa super je, onako ima puno i lampica i borova i svih ukrasa, znači perfekto. Pa zabavno je, uvijek su mi prijatelji vamo i uvijek se moram s nekim družiti. Hladna ledena ploča na otoku donosi privid zime. Upravo se mladi najviše okupljaju i druže na klizalištu postavljenom samo nekoliko metara od mora. Pa ledeno varus, volim klizat i poraje. Pa super, ima jako puno prostora, super je pjesma, imaju lampe, disko kuglu, baš mi se sviđa. Ja se osjećam slobodno, onako ja se samo opustim na ledu i meni je to uživanje. Mi se upravo nalazimo na trgu Svetog Kristofora, koji je eto trg rezerviran upravo za naše najmlađe. A na drugom trgu, trgu Municipium Arba, to je zapravo trg koji je rezerviran za one odraslije i za zabavu u vidu koncerata i raznih drugih događanja. U lijepo ukrašenom ambijentu svi mogu uživati u odličnoj muzici i ukusnoj gastro ponudi, od koje se najviše traži. A u ponudi su kobasice, kiseli kupus, frite, klinci vole hot dog, ima svega, kuhano vino na litre. Rabska tortona se konzumira još iz 12. stoljeća rabljanije, znači tu svastice od tad koriste, pogotovo u ove blagdanske dane. Kroz mirne, lijepo ukrašene uličice put vodi do parka Dorka, gdje se uz ostale brojne sadržaje već godinama ovdje simbolično pale i adventske svijeće. Jedno vrijeme mira, radosti, veselja, ljubavi, nade. Zapravo 12. mjesec i mi kao vjernici koji ga obilježavamo svi zajedno, evo pokušavamo da taj jedan naš običaj, odnosno paljenje adventskih svijeća upriličimo ovdje u parku Dorka i kako evo ljudi, naši Rabljani to rado posjećuju, time daju podršku, mislimo da je to pravi put i na tome ćemo ustrajati. Uz brojne prigodne sadržaje odigrana je prva hokejska utakmica. Da, dobro ste čuli, prva hokejska utakmica otočne lige, gdje su snage na ledu odmjerili ronioci protiv vatrogasaca. Uz pokazanu zavidnu vještinu na ledu nitko nije ozlijeđen, a rezultat je nakon žustre borbe i brojnih pogodaka ostao neriješen. Pa mislim da je presudila dobra volja i zabava svih ljudi ovdje i mislim da je čak najpošteniji ovakav rezultat 11-11. To je ono što nas veže, zajedništvo u vatrogastvu, znači pojedino što u požaru, što je u ovom spontanom hokejaškom povijesnom spektaklu na otok Rab. A spektakl ovdje na dočeku nove godine priredit će Toni Cetinski,
na otoku koji postaje ugodna zimska turistička destinacija. Dođite, uživajte s nama. Najljepši otočni advent je jedan potpuno drugačiji advent, dakle u jednom drugačijem okruženju, u jednoj drugačijoj atmosferi, domaćinskoj atmosferi, i evo, kao ljudi koji se bavimo 130 godina turizmom, ja sam uvjeren da će moji Rabljani, evo, sve te drage turiste i goste dočekati onako kako oni to zaslužuju.